Dosjek točno zna koliko se energije i vode troši u zgradama javnog sektora. Ti podaci od neprocjenjive su važnosti. Mi u ovom trenutku imamo u evidencijama 100, čini mi se, i 6 objekata javnog sektora. Dakle, sada ne nabrajam kultura, obrazovanje, odgoj, šport i tako dalje. Završavamo još sa obradom ovog dijela trgovačkih društava u vlasništvu grada Osijeka, znači negdje 120 objekata je upisano, u tim objektima se uredno provode mjerenja. Gotovo sve objekte smo obišli, gotovo svi korisnici prostora su educirani za sve što je potrebno do sada, prema tome za ISG, za mjerenje potrošnje energije, i za nekoliko tjedana možemo reći da će svi korisnici mjeriti potrošnju energije. Naravno, uvijek će biti škola ili vrtića koji će biti iznimka, ali možemo reći da će 1300 objekata u istočnoj Hrvatskoj mjeriti potrošnju energije ponedjeljkom i petkom. Zahvaljujući tim mjerenjima, gradu nije bio problem odrediti i predložiti fondu objekte koje treba obnoviti kako bi energetski bili učinkovitiji i manje trošili. Među njima su dvorana Zrinjevac, Hrvatsko narodno kazalište i dječje kazalište, te 15 osnovnih škola i nekoliko dječjih vrtića. Grad Osijek sustavno se prijavljuje na natječaje fonda od samih početaka istih i preko njih kvalificira vrlo uspješne projekte. Od osnutka do danas fond je za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sa sredstvima od 479 milijuna kuna sudjelovao u provedbi raznih projekata energetske učinkovitosti i korištenja racionalnog gospodarenja energijom. Od toga 92 milijuna kuna rezervirano je za projekte UNDP-a, a za projekt sustavnog gospodarenja energijom u gradovima i županijama fond je isplatio 26 milijuna kuna. Recimo još kako grad Osijek nedavno završio energetski učinkovitu obnovu osnovne škole Ljudevita Gaja, ali prije nekoliko godina i jednih jaslica u Donjem gradu. Već sada rezultati uštede su odlični.